Saat kaç? Saat 12. Saat 12'de ders başlıyor. O yüzden derse gidiyoruz. Görüşmek üzere. Selam i lijep pozdrav, dobrodošli u novi video, dobrodošli u novu lekciju. Tačnije, dobrodošli u prvu lekciju 5. poglavlja A1 levela. U današnjoj lekciji radimo sate. Tačnije imamo dva načina da iskazujemo sate. Jedan je sa lokativom, a drugi je obični, znači kada pitamo za vrijeme ili za sate, tako da ćemo vidjeti kroz primjere. Prvo obične sate ćemo raditi, pa ćemo poslije vidjeti kako dolazi sa lokativom. Na tabli uvijek pišem ili pitanja vezana za lekciju ili formule. U ovom slučaju sam napisao prvo pitanja koja koristimo kada nekog pitamo za sat i tako dalje ili za vrijeme. Pa poslije ćemo zajedno jedno po jedno ići sa formulama i sa primjerima na tabli. Tu sam napisao sat kač. To je kada nekoga pitamo koliko je sati. Kada pitamo za vrijeme, obično pitanje. Koliko je sati? Sat kač. Koliko je sati? Drugo pitanje, sat kačta, u koliko sati? Sa lokativom, naravno. Kačta, fıstık çarşaf, rekli smo a, kačta, fıstık çarşaf, č, dodajemo ta. Ili, na primjer, kada nekog pitamo ne zaman, kada. Kada da se nađemo, kada da se vidimo, kada je predavanje, kada je konferencija i tako dalje i tako dalje. Na ovom satu ćemo crtati i pisati, a na ovoj strani ćemo pisati sate. Pa krenimo odmah sa primjerima. Najprije krenimo sa prvim pitanjem sat kač. Koliko je sati? Znači dajemo direktan odgovor za vrijeme ili za sate. Pa da krenemo. Na tabli sam napisao 3 pitanja namjerno. Zbog čega vidjet ćemo. Nacrtao sam ovdje sat kač. Velika kazaljka je na 12, mala kazaljka je na 4. Sat kač, odgovor je sat 4. Koliko je sati? 4 je sata. Znači tačno kada je kazaljka, tačan sat kada je, onda dajemo ovakav odgovor. Sat kač. Na pitanje kada je na polovici, na šestici velika, a mala, recimo da je bilo negdje drugo, pitanje sat kač, odgovor je sat iki buçuk. Sat iki buçuk. Znači pola 3. Sat kač, sat iki buçuk. I recimo na treće pitanje da dostavimo. Sat kač, koliko je sati? Dokuzu çeyrek geçiyor. Koliko je sati? 9:15. Dokuz çeyrek znači 1/4 je čeyrek. Buçuk je znači pola, a sat 4, čitavi sati, kompletni sati, pišemo ovako. Sat kač, na tabli sam nacrtao opet, vidimo je da je 10:20. Znači u turskom to iskazujemo kao onu 20 geçiyor. Onu 20 geçiyor, znači 20 minuta prolazi 10 sati, tako da koliko je sati? 10:20. 10:20, znači onu 20 geçiyor. Ovdje koristimo akuzativ. Sat kač? Ovdje vidimo da je 9:25. Znači od 12 do 16 koristimo geçiyor. Naravno sa akuzativom. Ovdje akuzativ. Stavljamo minute, logično, i geçiyor. Koliko prolazi sat, znači neki sat. Ovdje 9 sati i 25 minuta. Znači 25 minuta prolazi 9. Gotovo je pola 10. Znači pišemo dokuzu 25 geçiyor. Dokuzu 25 geçiyor. 9 sati i 25 minuta. Sat kač? Koliko je sati? 7 sati prolazi već 7 minuta. Znači 7 minuta je prošlo, 7 sati i 7 minuta, pa pišemo 7 geçiyor. Znači 7 sati i 7 minuta.
Sat kač, koliko je sati? Vidimo da je ovdje 5 sati i recimo da je ovo 17 minuta, pa pišemo. Znači 5 sati i 17 minuta. Beši on jedi geçiyor. 17 minuta prolazi već 5 sati, što znači da je normalno odgovor 5 i 17. 5 sati i 17 minuta. Sat kač, koliko je sati? 12 sati i 4 minute, hoćemo da kažemo. Kao što vidite, koristimo geçiyor. Na satima koristimo akuzativ, dodajemo minute i pišemo geçiyor, koliko prolazi neki sat. I zadnji primjer. Koliko je sati? Pišemo, znači 3 sata i 19 minuta recimo. 3:19 geçiyor, znači 3 sata i 19 minuta bi bio tačan odgovor. Koliko je sati? 5 i 17. 5 sati i 17 minuta. Koliko je sati? 12:04 geçiyor. Znači 12 sati i 4 minute. Koliko je sati? 3:19 geçiyor. Znači 3 sata i 19 minuta. Idemo da vidimo kako se koristi na drugoj strani, na drugoj polovici. Tačnije, još jednom ponavljam, kada je na ovoj strani koristi se geçiyor. Geçiyor. Znači od 12 do 6 geçiyor. Prelazimo sada na ovu stranu da vidimo kako se na ovoj strani koristi. Ako sat, ako ova velika kazaljka minuta pređe na ovu stranu, kako onda odgovaramo na pitanje sat kač? Idemo dalje sa pitanjima za sate. Ako je velika kazaljka, tačnije minuta, na ovoj strani, koristimo dativ i koristimo var. Kao na primjer, koliko je sati? Sat kač, ovdje vidimo da je 10 do 6. I pišemo ovdje. Znači ima 10 minuta do 6. Altıya 10 var. Koristimo, naravno, ovdje je da odvojimo dva vokala. Dativ koristimo. Koliko je sati? Altıya 10 var. 10 do 6. Sat kač? Šta mislite? Recimo da je 22 minute do 4. 22 minute do 4. Pišemo do 4 prvo. Dörde. Naravno, dörde pišemo zato što t prelazi u d. Dativ stavljamo. Dörde 20. Dörde 23 var. Znači 23 minute su do 4. Saat kaç? 8'e çeyrek var. Ili na primjer 15 var. 8'e çeyrek var ili 15 var. Znači 15 do 8. Saat kaç? Jel nam ovo odnekle poznato? 5 do 12. Nemoj sve da radiš 5 do 12. 5 do 12 ćemo kazati na turskom. Saat kaç? 12'e 5 var. 5 do 12 se kaže 12'e 5 var. Saat kaç? Recimo da je ovdje 27 minuta, 28 minuta. Recimo da je 29, svejedno. 29 minuta do 9. Dokuza. 29 minuta do 9. Znači koristimo dativ ovdje. Koristimo dativ na satima naravno. Pa koristimo minute i onda koristimo var. Sat kač? Recimo da je 13 minuta do 3. 13 minuta do 3. 3'e 13 var. Saat kaç? 2 minute ili minuta do 1. 1'e 1 var, znači minuta do 1. Koliko je sada sati? Saat kaç? 5'e 5 var. I zadnji primjer. Koliko je sati? Saat kaç?
Znači ovdje je 15, ovdje je 20, recimo da je 19 minuta do 8. Sekize on dokuzvar, kao što vidite. Znači, rekli smo da je od 12 do 6 kada je velika kazaljka minutarica ili minuta. Na ovoj strani geçiyor koristimo i koristimo ga sa akuzativom, naravno na satima akuzativ dolazi. A poslije 6 do 12 sa ovoj strani, na ovoj strani koristimo var. A na satima dolazi šta? Dativ, naravno. I time odgovaramo na pitanje sat kač, koliko je sati. Krenimo sa primjerima u lokativu, tačnije na pitanje sat kačta, u koliko sati. Nije isti odgovor, tamo je nešto drugačije, pa da vidimo kroz primjere kako dajemo odgovore na sat kačta. Rekli smo da odgovor na pitanje sat kač, koliko je sati, sat kačta, u koliko sati, nije isti. Pa da vidimo kako to dajemo odgovore na pitanje sat kačta, u koliko sati, tačnije sa lokativom. Prvo pitanje sat kačta, kada su čitavi sati? Kada su čitavi sati, onda koristimo sljedeće. Recimo, evo stavio sam prvi primjer. Sat kačta, u koliko sati? Odgovor. Sat altıda. Recimo da je ovdje bilo 1. Sat birde. Recimo da je bilo 9. Sat kaçta? Sat 9'da. U 9 sati. Znači, pazimo na fıstıkçı şap. Ako je 5, sat 5'te. Tu će biti lokativ sa tati. Sat kaçta? U koliko sati? Znači, u 10 sati i 15 minuta hoćemo da kažemo. A to ćemo na turskom kazati sljedeće. Sat onu çeyrek geçe. Saat onu çeyrek geçe. Saat kaçta? U koliko sati? Recimo sat kaçta? U koliko sati je predavanje? Ders saat kaçta? Saat 11.30. U pola 12. Znači 11:30. Recimo sljedeći primjer. Sat kaçta? Na pitanje sat kaçta. Recimo da je nešto baš u minutu autobus. Odgovaramo sat kaçta. Vidimo da je ovdje u 6 sati i 13 minuta. U 6 sati i 13 minuta. Pa ćemo reći saat. Saat 6:13 geçe. U 6 sati i 13 minuta. Sat kaçta? U koliko sati? Recimo da opet u minutu, važno sve. Ovdje ćemo reći da četvorka prelazi. Da je ovdje u 4 sata i recimo 28 minuta. U 4 sata i 28 minuta. Saat 4:28 geçe. Znači jedini izuzetak istisna je, ali naravno to je u brojevima, gdje na četvorci t prelazi u d. Saat kaçta? U koliko sati? Recimo odgovor bi bio saat 9:05 geçe. U 9 sati i 5 minuta. Znači, ako je minuta na ovoj strani od 12 do 6, a pitanje za sate i za vrijeme je sat kaçta ili nezaman, kada u koliko sati koristi se geçe. Nije gece noć, ovo je č, nije dž, tako da na ovoj strani koristi se gece. Prelazimo na poslije 6 do 12 da vidimo kako tu odgovaramo na sate. Prvo pitanje, znači kada minuta pređe poslije 6 do 12, kada je znači na ovoj strani, vidimo na tabli, napisao sam sat, pa recimo prvo pitanje, sat kaçta, u koliko sat? Znači 25 do 2. U ovom slučaju koristimo kala, znači od 12 do 6 je geçe, od 6 do 12 je kala. 2:25 kala, u 25 do 2. Sat kaçta, u koliko sati? Recimo 10 do 5, u 10 do 5. Recimo da je autobus 10 do 5, 10 do 5 se kaže beše on kala. Sat kaçta, u koliko sati? Recimo da je ovdje 16, hajde bilo je 17, bilo je 18, bilo je 19, nismo 16 pisali.
16 minuta do 6. Alt ja, on alt kala. Kao što vidite na ovoj strani se koristi kala za pitanje sat kačta. Koliko je sati kad mene pitaju sat kač? Oniki on. Oniki on, kao digitalno kaže. 12:10. Oniki on. To je tako, ali nije tačan odgovor, nije pravi odgovor, nije potpuni odgovor. Tako da koristimo ove stvari. Znači od 6 do 12 je kala za pitanje sat kačta. A za pitanje sat kačta od 12 do 6 na ovoj strani, kada je velika minutarica, onda je odgovor sat i tako dalje, geče, naravno. I za kraj napisao sam kako se kaže minuta, sekunda, sat i tako dalje, pa da vidimo. Sanje, najmanje mjerilo za vrijeme je sekunda i ona se kaže sanje, arapskog porijekla, thanije, nebitno. Dakika, isto tako arapskog porijekla, dakika. 60 sekundi je 1 minuta, 60 saniye bir dakikadır. Saat, arapskog porijekla, isto tako saat sa 2 a pišemo. 60 minuta je 1 saat, 60 dakika, 1 saat. Gün, dan, 24 sata je 1 dan, 24 saat, 1 gün. Hafta, 7 gün. Sedmica, hevta, je 7 dana, 7 gün. Aj, mjesec je 30 dana ili 31, zavisi od mjeseca, nebitno 30 dana pišemo. 30 gün bir ay i godina 365 gün ili možemo ovdje napisati 12 mjeseci, 12 ay. 12 ay ili 365 gün. I na lijevoj strani sam još napisao za kraj 5 primjera kroz, hajmo reći, rečenice. Ders saat kačta. U koliko sati je čas predavanja. Ili ders, kako već. Ders saat onu čeyrek geçe. Predavanje ili čas je u 10 sati i 15 minuta. Čeyrek geçe. Otobüs ne zaman? Ukoliko je autobus, kada je autobus? Otobüs saat 11'de. Autobus je u 11 sati. Pardon, ovo kad nekog zaustavljamo, ne znamo koliko je sati, nemamo sata na ruci, šta ja znam, hoćemo da pitamo koliko je sati. Pardon, saat kaç? Özür dilerim, pardon. Zaustavljamo nekog. Pardon, saat kaç? Koliko je sati? Saat 7'i 3 geçiyor. Koliko je sati? Sati je 7, znači 7 sati i 3 minute. 7'i 3 geçiyor. 4 saat kaç biliyor musun? Pardon, saat kaç biliyor musunuz? Znate li koliko je sati? Znaš li koliko je sati? Naravno ovdje. Biliyorum, znam. Saat 1'e 5 var. 5 do 1. Dizi ne zaman başlıyor kada počinje serija. Maç ne zaman başlıyor kada počinje utakmica. Haber ne zaman başlıyor kada počinju vijesti. Dizi 12:10 geçe başlıyor. Znači u ovom primjeru serija počinje u 12 sati i 10 minuta. Toliko u današnjem videu. Nadam se da ćete uz današnji video naučiti sate, naučiti tačne odgovore na pitanja u koliko sati i koliko je sati. Molio bih vas da lajkate ko je novi, neka se pretplati, neka me podrži. A mi naravno nastavljamo sa snimanjem i učenjem turskog jezika. Želim vam svako dobro, svaki uspjeh i vidimo se u sljedećem videu, u sljedećim videima.